Pava predstavlja novi singl i spot Nisi tu. Objavljeno vinilno reizdanje albuma Les Chansons Popularis, električnog orgazma. Lana S. pobjedila na prvom međunarodnom festivalu glazbe Glas kantautora Zadar 2023. Jura Stublić i film ove jeseni u Tvornici kulture slave Sva čuda svijeta. Damir Keđo objavio spot za novu pjesmu Sreća to je kada te imam. Četrdeset godina nakon objave trećeg albuma električnog orgazma Les Chansons Popularis, objavljeno je njegovo remasterirano obljetničko reizdanje. Ono što je specifično za taj album je da je to bio album kavera, to nisu bile naše pesme. Znači, mi smo tu u stvari obrađivali neke bendove koji su nama bili nešto slično kao što je, ne znam, to je ploča koju smo mi generacijski volili, to je bio David Bowiev album Pin Ups, gde je on obrađivao tuđe ove pesme koje je volao, a mi smo volili taj Bowiev album, pa nam je to dalo ideju, a kao ajde mi da uradimo naš pin-ups. Električni orgazam trećim albumom odbacuje novovalne i punk zvukove i donose album kojim se vraćaju u 60. godine koje su ih glazbeno oblikovale.
To je bio jedan specifičan trenutak i u ono vreme su mnogi ljudi u stvari bili iznenađeni tim albumom da je jedan relativno mladi bend već na trećem albumu kao radi takvu vrstu albuma sa obradama, ali ono dobro je prošao u to vreme, on u stvari komercijalno mnogo bolje prošao nego recimo Lišće prekrilo. Ovo je bend osnovan davne 1980. u Beogradu, a prvi puta nastupaju u lipnju iste godine. U više od 40 godina bogate karijere izdali su preko 20 albuma. Publika je jako vezana za taj period Novog vala i sve što je tad bilo značajno i objavljeno, danas ima tu neku još dodatnu težinu od tih proteklih 40 godina i u krajnjem slučaju i neka nova publika je došla koja jel da tad nije bila još ni rođena. Reizdanje Les Chansons Popularis koncertno će promovirati u subotu 4. studenog u Zagrebačkoj tvornici kulture, gdje će osim pjesama s albuma izvesti neke od svojih najvećih hitova. Kantautorica i multiinstrumentalistica Lana S. pobjednica je prvog međunarodnog festivala glazbe Glas kantautora Zadar 2023. Lana S. punim imenom Lana Škrgatić-Puž nagradu Glas kantautora primila je za svoju skladbu Samo u tami. Upravo je tom intimnom pjesmom o ljubavi koja je završila, ali se ipak vrati kroz san i maštu, Lana najavila svoj drugi studijski album i novi zvuk. Pjesma je osvojila stručni žiri festivala čiji je cilj prvenstveno promicati vrijednosti kantautorskog stvaralaštva. U subotu 7. listopada u Zagrebačkoj tvornici kulture Jura Stublić i film održat će svoj tradicionalni jesenski koncert. Svirkom u tvornici obilježit će 40. rođendan albuma Sva čuda svijeta, objavljenog davne 1983. godine. Tvornicom će odzvanjati Boje su u nama, Ti zračiš zrake kroz zrak i Mi nismo sami. A publika će imati priliku čuti i dosad neobjavljenu pjesmu Dajmo miru šansu. Iako nisu diskografski aktivni već više od 20 godina, Jura Stublić i film svojim koncertima vraćaju 80. Važno razdoblje Novog vala koje je oblikovalo kako hrvatsku, tako i regionalnu glazbenu scenu. Njihove su pjesme u sebi zauvijek zabilježile komadić vremena koje svakom svirkom ponovno oživljava. Za svoj rad Jura Stublić je dobio i najveće moguće priznanje, Porin za životno djelo, te vječnu ljubav publike koja redovito pohađa njegove koncerte. Kada pogledam u život svoj, kao u ogledalo, samo ti si uvijek bila tu, uvijek kad je trebalo. I dok hodao sam putem sna, kroz poraze u pobjedu, i do vrha sam i do dna, al ti si uvijek bila tu. Što vrijede daljine, koliko trebalo je kroz srce na oči da progledam, da volim i brinem i ne dam što je moje, za ljubav da ginem jer osjećam da sreća to je kada te imam.
osjeća to i kada te imam. Počinjem razumjeti kada sve što dajem za uzvrat primam. I kad uz tebe sretan sam i tvoju bol kad osjećam. Sreću zovem tvojim imenom, nosim ga u grudima i ponavljam ko zakletvu i pred Bogom i pred ljudima. Što vjede daljine koliko trebalo je kroz srce na oči da progledam, da volim i brinem i ne dam što je moje za ljubav da ginem jer osjećam da sreća to je kada te imam. Počinjem razumjeti kada sve što dajem za uzvrat primam. I kad uz tebe sretan sam i tvoju bol kad osjećam. Sreća to je kada te imam. Počinjem razumjeti kada sve što dajem za uzvrat primam. I kad uz tebe sretan sam i tvoju bol kad osjećam. Sreća to je kada te imam. Počinjem razumjeti kada sve što dajem za uzvrat primam. I kad uz tebe sretan sam i tvoju bolu.